otac Gabriele Amort, poznat je kao vatikanski egzorcist. O njegovom životu i borbi sa vragom snimljeni su mnogi filmovi i napisane su mnoge knjige. Otac Amort je također poznat kao veliki vjernik u Međugorje, ali je više od toga dramatično govorio o važnosti ukazanja blažene majke u Međugorju u ovo kritično vrijeme na zemlji. Slavni egzorcist je rekao: Bog nam je dao Mariju kao posljednju priliku da spasimo čovečanstvo. Međugorje je najvažnije ukazanje našeg vremena. Ovaj trenutak je ispunjenje Fatime i Lurda. U svojim je spisima govorio o kraljici mira iz Međugorja, a ukazanje je definirao kao veliki katehetski rad koji nas svakodnevno upućuje putevima kako pobijediti zlo. Otac Amort je u televizijskom intervju govorio o ovom vremenu kušnje na zemlji. Krist jasno kaže: ili si sa njim ili si sa Sotonom, ne postoji drugi način. Najveći Sotonin uspjeh je ono što svi vidimo. Uspio je izgraditi svjetsku kulturu bez Boga, a Gospa iz Međugorja došla je upravo zato da vrati svijet Bogu. Sotona čini da zlo izgleda kao osvajanje, kao napredak, kao nešto dobro, ali želim naglasiti i nema sumnje da je Međugorje danas mjesto u svijetu koje pobjeđuje Sotonu, mjesto gdje se sve više ispovijeda, gdje ima sve više i više obraćenja. Ali Sotona je aktivan. Sotonini planovi su: prvi, atomski rat i uništenje cijelog svijeta oružjem za masovno uništenje. Drugo, Sotona želi udaljiti svijet od Boga, natjerati ljude da padnu u grijeh i potom ih odvesti u pakao. Ovo je normalna Sotonina aktivnost koja pogađa cijelo čovječanstvo. Sotona kaže: čini sve što želiš. Isus kaže: ne. Ako želiš biti spašen, moraš slijediti 10 zapovjedi. Otac Amort govorio je o opasnostima nevjerovanja u plodove Međugorja. Rekao je: protivim se ovim biskupima i svećenicima koji ne vjeruju u Međugorje, jer smatram da čvrsta stajalište crkve treba iznositi samo onda kada su činjenice gotove. Međugorje traje dugi niz godina bez moralne krize. Imamo zakone crkve, što je najvažnije da razlikujemo izvanrednu činjenicu od činjenice koje nisu u potpunosti poznate. Isus je rekao: iz plodova poznajemo biljku. S Međugorjem imamo dokaz o postojanju duhovnih plodova. Međugorje stavlja naglasak na molitvu, a tko svaki dan moli krunicu, sa sobom će imati najmoćniji od svih razornih oružja. Međugorje je najvažnije od dokazanja ispunjenje Fatime i Lurda. Bio je bitan novi poticaj, vodeća poruka čvrste vjere, kao u Fatimi, o povratku kršćanskom životu, molitvi i postu. Predstraža je u borbi protiv đavla. Gospine poruke nas uvijek nastoje pozvati da promijenimo svoj život, usmjerimo naše ponašanje prema dobru, prema Kristovom nauku, pokazujući nam kako se ponaša pravi kršćanin. Sotona se boji samo molitve, a posebno se boji krunice. Moja poruka i moj savjet je dakle vrlo jasan: nikad nemojte prestati moliti, da povećate našu vjeru, sve ostalo će ojačati i odbraniti Marijin zagovor.